Od uvijek mi je bila želja izaći ovako, popeti se uz jedne ovakve stepenice. Doduše dvije lijeve noge su me cijeli život sprečavale u tome, ali evo, napokon smo i to ostvarili. A evo, nije loše ni vidjeti kako to sve izgleda iz ove, recimo, najbolje perspektive gdje sjede stručni stožer, rezervni igrači. Stolice su poprilično udobne. Evo pogled iznad oblaka, što bi se reklo. Jedini sam kupio ulaznicu, pa skoro sam me slažem. Uglavnom, interesantno vidjeti iza kulisa sve kako teku pripreme za europsko prvenstvo. Evo, ovdje još uvijek dosta je tih stvari koje nije završeno, ali poznavajući njemačku pedantnost, vjerujemo da će to sve biti na vrijeme završeno i da će svi moći uživati u nogometnom spektaklu koji nam slijedi. Završili smo našu posjetu Allianz Areni. Evo, još uvijek je to jedna velika bauštela. Ovdje smo kod spomenika Gerdu Milleru, legendi Bayerna i njemačkog i svjetskog nogometa. Uglavnom, sprema se spektakl i sigurno će biti zabavno, a sve to možete pratiti na valovima, kanalima putokaz.eu. Do narednog videa, svako dobro.